Inicijativa koju su u decembru prošle godine u zastupničkom domu parlamenta BiH podnijeli zastupnici iz Kaknja Mirsad Zajmović, Almedin Ali Efendić i Ivica Šarić, a koja se odnosi na rekonstrukciju glavnog vrelovoda u Kaknju, bila je u fokusu razgovora na sastanku federalne ministrice okoliša i turizma i načelnika općine Kakanj. Istaknuto je, radi se o projektu koji za Kakanj nema alternativu. Sa gospodinom načelnikom i sa njegovim saradnicima, također direktorom komunalnog preduzeća Grijanje, smo otvorili ovu temu, dakle vrelovoda, i ono što mogu reći jeste da smo se svi složili da ovakvom projektu nema alternative. Dakle, u narednom periodu će predstojiti malo šire konsultacije i evo s moje strane apsolutna podrška ovakvom projektu. Nadam se da ćemo vas vrlo brzo moći informisati, pa nadam se i obradovati i konkretnim rezultatima koji su, evo, rezultat, rekla bih, prije svega inicijative ili današnjeg sastanka. Meni će biti izuzetno važno i drago da, kako sam to i danas mogla i čuti i evo potvrditi, da se nekih 3000 domaćinstava u konačnici prikopča na sistem javnog grijanja, što će naravno dovesti do toga da kvaliteta zraka u Kaknju bude puno bolja nego što smo to mogli svjedočiti u proteklo vrijeme. Rekonstrukcija vrelovoda u Kaknju jedno je od ključnih pitanja kada je riječ o sistemu daljinskog grijanja u Kaknju, njegovim kapacitetima i mogućnostima za dalje širenje mreže. U tom smislu općina Kakanj godinama unazad ulaže i financijska sredstva u projekte koji za cilj imaju osigurati stabilnost postojećeg sistema i omogućiti toplifikaciju za prigradske mjesne zajednice. Mi smo svjedoci da općina Kakanj već godinama ulaže i sredstva i napore da izvršimo zamjenu našeg postojećeg vrelovodnog sistema. Na tragu toga su išle inicijative prema federalnom parlamentu, odnosno federalnoj vladi. I evo ja nakon ovog prvog sastanka sa uvaženom ministricom Pozdar očekujem da ćemo u narednom periodu imati jedan širi sastanak i sa drugim federalnim ministrima, predstavnicima Fonda za zaštitu okoliša, isto tako i sa ljudima sa termoelektrane i nas iz općine, i da ćemo zajedno sa komunalnim preduzećem, pošto su oni inicijatori i svih rekonstrukcija, naći neko najbolje rješenje da u narednom periodu, već sljedeće godine, pokušamo obezbijediti dodatna sredstva, malo veća financijska sredstva od Vlade Federacije Bosne i Hercegovine, kako bi konačno završili rekonstrukciju ovog dijela vrelovoda. Ovdje mislim na onaj dio vrelovoda kojim gazduje općina Kakanj, ali isto tako onaj dio kojim gazduje javno preduzeće Elektroprivreda, odnosno termoelektrana Kakanj. Rekonstrukcija glavnog vrelovoda ključna je za daljnja proširenja mreže sistema daljinskog grijanja i za značajnije smanjenje broja kućnih ložišta i privatnih kotlovnica, koje uz ostale zagađivače u zimskom periodu dodatno utiču na kvalitet zraka u lokalnim zajednicama.